Ha? Nei, det var menyen. Računaj da nabereš visine i da ideš malo naprijed. Zajko, stoja. Ljudi, kako slijećete dole? Thank you.
2 metra gore. Kako je na sletištu, odakle se slijeće?
čak i ne mogu da se javim, odmah ime se, znaš, lijevo desno me gota, od obraća. Bravo, Daško, bravo! Ja sam Saša i blizu, od onda, od hotela. Sale, evo sad je vratio, znači šara, no stop, mogu da je tu zastav, evo. Sad ti opet niš planina. Thank you.
jevi ga. Paliko na vrhu, sve je sad gore, jel okrenuo bok? Još je sjever ovdje, ali u stvari evo jugo probio.